bok svima. Danas je opet bio jedan dosta uspješan dan za mene. Doskio sam do 18. mjesta na najtežoj stazi slaloma u svjetskom kupu. Zadovoljan sam i sa prvom i sa drugom vožnjom. Ima nekih detalja koje mogu napraviti bolje i nastavit ću to i napraviti na sljedećoj utrci u Kitzbühelu. Danas smo Mate i ja bili u prvih 30, Istok je malo pogriješio i nije uspio završiti prvu vožnju, ali siguran sam da s ovakvom formom možemo u Kitzbühelu opet sva trojica biti u drugoj vožnji.